Evo, kao što smo u prošloj epizodi Dice sretnih lica najavili današnji svečani događaj, a to je obilježavanje dana biološke raznolikosti. I nalazimo se našim lipim splitskim prokurativama tu u malom teatrinu i uskoro će krenuti program, samo još čekamo djecu koja nisu došla. Pa evo, ja ne znam, ako ko vidi djecu da dolaze, molim vas neka mi jave da znam hoću li počet snimati za emisiju ili neću. Je li ima djece možda? Nema. Nema? Ima. Di su? Nema. Ima li djece? Ima. O, pa, ta, pa šta mi se ne javite, ja gledam tamo, čekam da ćete tamo se pojaviti, o tamo. Kuda ste ušli? Sada. A, o tamo ste ušli, ba nisam vidio ta vrata. A čekajte, šta je ovo sve nešto u zeleno? Dobro, ima ovdje nekih što su se lipo upicanjili, sredili. A ovdje ovi koji su ovo zelenkići? Pročitaj na majici. Da, pročitaj na majici. Stari, stari, popni se, po, uspravi se. Eko... Skupina. Skupina, dječji... Vrtić. Popaj, dobro, uspija sam pročitat. Mrdala si mi se, bižala su mi slova. A šta ste vi to? Znači, eko skupina. Da. Šta ta vaša, zašto se vi zovete eko skupina? E, zato što mi brinemo o prirodi. Na, opiši mi kako se ti brineš o prirodi, na primjer. Pazimo da ne pada cvijeće. Cvijeće pada, ja sam mislila da kiša pada. A, pa kad pada cvijeće, to je super, kad bi cvijeće padalo. Jel, kako to cvijeće pada? Kad ne dalivaš puno vodom. A, onda vene, to si ti je reći. Znači, treba zalijevat cvijeće, ali sad pada kiša pa je lako. I šta još osim cvijeća, vi eko vrtić, se morate pazit? Ajde. Mi se brinemo o prirodi da ne bude puno smeća, da ne bi umrile biljke. Aha, i što radite sa smećem? Stavljamo ga u otak. Aha, a reci mi, na primjer ti ideš i vidiš jednoga dječaka tamo koji prolazi, koji je polizao slasni sladoled i uzeo oni papirić i baci ga na pod. Šta ćeš ti njemu reći? Hoćeš mu reći, dobar dan, kako si, ili nešto drugo? Reće mu da ne bačeš papir u sme napad, nego u papirnati otpad. Eto, bravo, kako ste vas vi, ona stane, ona krene, a ti uletiš, to je sinkronizirano. Dobar dan, evo jedna curica digla dva prsta, da vidimo jesi ti, jesi, dobro. Moj tata je napisao više cvijeća, manje smeća. Jeli, bravo, eto vidiš, a to je pjesma jedna koja pjeva o tome kako treba čuvati cvijeće i treba bacati u kantu smeće, je tako? Da. Bravo, a recite vi meni šta će ovdje danas biti? Neka predstava. Neka predstava, jel? A onda će biti neće, nego će biti natjecanje. Čekaj, polako, polako, da dođem do tebe, čekaj, imam ja 100 nogu, samo 6. I što će danas biti? Natjecanje u jedenju. Jedenju? Pa kako to, pa nećemo se sad ovdje prest. Da vidim, što će biti? Natjecanje ko bolje bude... Ko bolje bude skuhao hranu, on je pobjednik. Kakvu hranu? Prekjučer kuhali. Kuhali. Kakva je to hrana? Znači danas će se jest? Kakva? Zdrava. Zdrava hrana, tako je. Znači, danas će biti malo o zdrave hrane, bit će malo pjesme. Hoće biti pjesme? Da. Ima li instrumenta na bini? Da. Aha, dobro. Onda bit će i crtani jedan, jel tako? Ko voli crtane? Ja! Ja volim crtani. Ja jedva čekam taj crtani neki o vitaminima. I tako ćemo malo sve to pogledati, vanka pada kiša, pa neka djeca nisu došla jer su pokisla, ali evo još stižu neki. I sad će uskoro krenuti priredba, dakle, dragi gledatelji, povodom dana biološke raznolikosti, evo ovdje s nama je puno djece i evo završnu riječ će nam reći ova djevojčica.
Ja sam jedan put čistila sa mamom i tatom more. Bravo, eto vidiš. A ili u moru ima puno životinja biljaka? Da. Jer ima na našem Marjanu, na našoj obali puno životinja i biljaka? Da. Tako, jel moramo čuvat naše biljke životinje? Da! Ko će čuvat biljke životinje? Djeca! Evo, svi su spremni za čuvanje. Evo, stiže druga djeca. Pozdrav djeco! Bog! Oni će sjest i uskoro kreće naša priredba. Dobar dan, dobrodošli! Pretjerani zagađivanjem i miješanjem čovjeka u ekosustav, to jest u prirodu, dolazi do smanjenja, to jest do nestajanja biljnih i životinjskih vrsta. Znači, kad čovjek ima puno tvornica, ima puno automobila, onda tu ima puno auspuha, puno dimnjaka, puno nezdravih tvari, dimova ide u atmosferu i dolazi do promjena u klimi. Je li tako? Znači, tamo gdje je zima, postaje vruće, tamo gdje je vruće, postaje zima. I kako će te jadne životinje, nemaju one ni klima uređaje, nema one ni šal ako je hladno, je li tako? Ni rukavice. Šta će se s njima desiti? Tako je, umrit će i nestaće sa zemlje. Zamislite da imamo, da nam zapravo nestane pčela i kukaca. Ko bi oprašivao cvjetove? Niko! I šta bi se desilo? Nestalo bi cvjetova. Ako nema pčele ni kukaca, nema ni cvjetova. Tako je, nema ni meda. Čega još nema? Je li višnja ima svoj cvijet? Šta onda ne bi imali? Sok od višnje? Ne bi bilo ni višnje. Ne bi bilo ni jabuka. Ni kunšaka. Ne bi bilo presaka. Ako nemaš presaka, nemaš ni kompota od presaka, ili tako? Jagoda ne bi bilo. Bravo, kaži pa ga, kaži. Evo, pomiri je glavu. Sve moj, podiga mi je mrav, ti još da ga zgazi. Pa mrav i nas kaće, pa se ga ti ja smeđu na gori. Pa mi je podiga, vi ste ga preplašili, zašto ste to napravili? Pa to gazi, još sam veliki, on je mali, ima pravo. Ne, ne. Jel ima pravo? Ne. Ali taj mrav će me ugriz za nogu. A znači nisu mravi opasni. Čelu na cvijetu, ja uzak kamen stino, hop, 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 ona pobjegla. Jel to vredno da biži od moj kamena? Jaaa! Pa ugrića me opet cela! Ali ako ti nešto napraviš, ona će te ubiti. Moraš te ubiti. Moraš te ubiti. Jel te mogu makni? Ne! Udari cijela oko mene. Stvarno ideš i vidiš guštericu i bljom, je li gušterica treba u ovoj zemlji? Da! A je li trebaju mravi? Da! A znaš što mravi trebaju? A trebaju! Oni žive, jel? Tako je! Ne pao! A pčele isto trebaju, jel? Da! Dakle, ja čujem, je li u redu? Nije! Moram se popravit? Da! A ja vam volim jest picu, joj! I smoki, i sve one kroki, i punšta snage. Vidi kako mogu napraviti sklek. Ko, evo vidio, od te hrane. Ajde!
Sad ću vam najavit Tinu Erceg. Ko je Tina Erceg? To je vrhunska sportašica, prvakinja u gimnastici i olimpijska predstavnica Hrvatske. Aplauz za Tinu! Moram dok sam gledam. Čete me pitat zašto ovako mogu se prevrtat i skakat? Šta mislite, šta je zdravo da jesu? Voće, bravo. I povrće. A šta mislite umjesto ovih cmokica, krokica, je li bolje pojest za neki međuobrok voće? Ne! Ma ko je to rekao ne? Ma ko je to rekao ne? A je li neko ovdje trenira nešto? Da! A što trenirate? A ima li koji mali gimnastičar ili gimnastičarka? Da! Je li ima? Ima, ima je Adam. A će doći pokazati malo? To je hrabri pokušaj, bravo, bravo! O, super zvijezda, bravo! Eto, to će isto biti buduća prvakinja kao što je Tina. Predstavit ću žiri. To će biti Tina Erceg, gospodin Željko Petrović, on je direktor Centra izvrsnosti, zatim ko je još ovdje? Profesorica doktorica Irena Drmić-Hofman sa medicinskog fakulteta. Tu je također profesorica Katja Lucić, osnovna škola Dobri. I tu je jedna učenica Katarina Jončić, drugi A, osnovna škola Dobri. Bravo. Znači, to je žiri koji će kušati što su to male ruke radile i mjesile. Koju su tu zdravu hranu ovdje žiriju pripremile. Dobri! A vi ste bolji navijači nego Torcida. Prehrana na svijetu prema nezavisnim, znanstvenim istraživanjima.
umivanje. A što je to tradicionalno? To je ekološka hrana. Prilikom uzgoja nisu posipani kemikalijama, a prilikom prerade nisu dodani emulgatori, konzervansi i umjetne boje. 42 boda ima vrtić Adriana. To, vrućana medalja. Na drugom mjestu i srebrnu medalju osvaja dječji vrtić sa 43 boda. A to je dječji vrtić... Montessori! A prvo mjesto i zlatnu medalju sa 50 bodova osvaja dječji vrtić Popa! Ajde, bravo, sve da vas vidimo. I prvo mjesto, Dražene.